A u Beogradu se danas poslije podne očekuju i prosvjedi oporbe zbog svih zbivanja u Beogradu, naravno i zbog svih izjava predsjednika Vučića i recentnih, ali i kroz sve ove godine. Idemo čuti što kaže srbijanska policija i po pitanju tragičnih događaja, a i o najavljenom prosvjedu oporbe. Pored školskih policajaca, na bezbednosti škola raditi policijski službenici opšte nadležnosti, saobraćajni policajci i kriminalistička policija. Također, danas će sve škole u Srbiji, svih 1740 osnovnih i srednjih škola, imati svog školskog policajca. Sve škole će imati školskog policajca tokom celodnevne nastave. Preventivno delovanje prvenstveno se bazira na dolasku dece u školu, odlasku iz škole i za vreme odmora. Znači, po dva školska policajca u gradu Beogradu, u svim osnovnim školama u obe smene. Što se tiče oružja i psihoaktivnih substanci, školski policajci rade prvenstveno preventivno. U slučaju da dođe do saznanja da neki učenik ili osoblje škole poseduje nešto od toga, naravno dolazi do pregleda učenika ili osoblja škole. A idemo čuti što se mu kaže srbijanska premijerka Ana Brnabić. Taj dan iskoristite da to politizujete i da kažete da je za to kriv Aleksandar Vučić ili Srpska napredna stranka. To je skandalozno. To je ljudski neshvatljivo. I to je nešto što mislim da ne doprinosi svakako smanjivanju polarizacije i nasilja u našoj zemlji. Mi nastavljamo razgovore na temu nasilja i kaznenih djela počinjenih na štetu maloljetnika povodom svih tragičnih zbivanja u Beogradu. Meni se u studiju pridružila dugogodišnja sutkinja za mladež, nekad na Županijskom sudu, sada sutkinja na Visokom kaznenom sudu i predsjednica Udruge sudaca za mladež i obiteljskih sudaca, Lana Peto-Kujundžić. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Gospođa Peto-Kujundžić, evo puno se već analizira i govori o svemu što se u Beogradu dogodilo. Ovo je sad jedan zapravo presedanski slučaj, nažalost, da 13-godišnji dječak, očito i najmlađi serijski ubica, zapravo ne može ga sa kazneno goniti, neće biti kaznene odgovornosti, jedino što može dobiti je popravni dom. Nekako je srbijanski sustav suočen sa situacijom koju nikad nije doživio. Kako gledate na sve ovo iz ovog kazneno-pravnog aspekta i počinjenja kaznenog djela i ubojstva djece i djece koja su ranjena ostala? Ja ću nekako podsjetiti sve naše gledatelje i gledateljice u onom razdoblju kada smo doista bili sigurne zemlje, i to kako Hrvatska, tako i zemlje u okruženju. Naš kriminalitet maloljetnika i djece ispod 14. godine nije bio velik i nisu bila teška kaznena djela. Vrlo rijetko smo imali kaznena djela protiv života i tijela da bi završile sa smrću osoba. Da, i tekako smo svi u ovom dijelu iznenađeni, ali u onom dijelu i nismo iznenađeni na način jer smo očekivali neka loša ponašanja djece koje ne prepoznajemo. A ne prepoznajemo ih zato što nemamo dobre one službe preveniranja i one službe psihologe, dječjih psihijatara, centara za mentalno zdravlje koje smo ukinuli, nažalost, 90. Jako pozdravljam odluku našeg ministra zdravlja vezano za našu djecu da razmišlja o vraćanju tih centara za mentalno zdravlje koje će omogućiti svakom roditelju besplatno na uputnicu da se obrati kada ima neki problem sa svojim djetetom. Trebamo pokušati razmišljati u onom dijelu da smo zaboravili da trebamo svu pažnju posvetiti djecu koje su žrtve nekakvih nasilnih ponašanja ili bulinga ili lošeg ponašanja u školi ili izvan škole, i zaboravili smo nekako u onom dijelu da zdravlje djece je nešto što trebamo prepoznavati u vrtiću, u školi 1. do 4. razreda od strane učitelja, učiteljice, pedijatara,
liječnika školske medicine i da ti stručnjaci itekako trebaju reći zbog čega neko dijete jako povučeno, zbog čega nema nijednog prijatelja, zašto ga druga djeca buliraju ili što se dešava u toj nekakvoj školskoj sredini. Dakle, pozdravljam ovaj dio da trebamo prepoznati zdravlje djece i da trebamo prepoznati u ranoj životnoj dobi, da nam se ne desi da nam promakne dijete iznad 10. godine, a da nismo primijetili da ima nekih poteškoća. Da, evo kako je i psihijatar Milan Košuta rekao, isto je bio gost našeg programa, da kod ovog djeteta nažalost očito postoje te psihopatski poremećaj osobnosti, ličnosti, odnosno bolest, duševna bolest koja nažalost nije prepoznata. Vi sad govorite o svemu ovome što bi kroz sustav trebalo upaliti alarme da se detektiraju ta djeca. S druge strane imamo djecu koja doista su po svoje nekoj osobnosti, karakteru malo povučenija, nisu ona koja su najbučnija, koja nisu glavna u društvu, a nisu bolesna i nisu, nemaju duševni problem, nemaju tako neku dijagnozu. Iskreno rečeno, dugogodišnji sam sudac za mladež i vrlo rijetko imam neubrojivog maloljetnika gdje bi mi psihijatar rekao da on nije mogao razumjeti što radi i da nije razumio kakva će biti posljedica. Dakle, što se tiče duševnih bolesti, ja bih tu rekla jednu granicu, kako su me i psihijatri naučili, da sve do 18. godine ne mogu sa sigurnošću reći da li je dijete duševni bolesnik. On ima nekih poremećaja, on ima nekakvih simptoma koji će možda ukazivati u njegovoj odrasloj dobi, ali u njegovoj adolescentnom razvoju je uvijek toliko tih drugih faktora koji utječu na njegovo ponašanje da se ne može sa sigurnošću dati dijagnoza bolesti. Zato bih nekako pledirala, a i nama građanima je lakše kada kažete da je neko učinio neko loše djelo, onda kažemo gle luđak ili duševni bolesnik. Pa nam je svima lakše, jel? To je samo čine bolesni ljudi. Ja ću vam reći da 95% počinitelja kaznenih djela su zdrave osobe koje savršeno znaju što su učinile, a takvo ponašanje im je uzrokovano sa nizom faktora zbog čega se tako nešto desilo. Dakle, da, nemojmo prebacivati isključivo lopticu na ovaj dio on je takav rođen, pa on je psihopata, pa on je bolesnik. Nismo li mi ti koji smo ga uvjetovali da se tako ponaša, pa smo učinili da je njegovo ponašanje loše? Očito ima i toga. Ono prvo što sam vas pitala bilo je to da dijete ne može biti kažnjeno gonjeno jer je mlađi maloljetnik, nema ni 14 godina. Jedino što može dobiti je popravni dom. Može li se to dijete rehabilitirati? Može li, kakav život je uopće pred njim? A s 13 godina je ubio 9 ljude. Ajmo razjasniti. Kaznena odgovornost je nešto što svaka nacionalna država određuje. Određuje neku dobnu granicu, od koje dobne granice se pretpostavlja da će to dijete razumjeti što čini i da ima svijest o tome kakva će biti posljedica i da za to treba kazneno odgovarati. Naša država je, kao i sve države u okruženju, rekla da je kaznena odgovornost 14 godina. Dakle, ispod 14. godine zakonodavac presumira, unaprijed predviđa da takvo dijete nije sposobno sve ovo razumjeti i da ga se ne treba tretirati s policijom, državnim odvjetnikom i sudom, već da trebaju stupati na snagu neke druge ustanove. A to su zdravstvene ustanove, socijalne ustanove, dakle obrazovne ustanove koje će djelovati na takvo dijete. Ovo pitanje koje mi postavljate, da li je moguća resocijalizacija dječaka ili djevojčice koja počini kazneno djelo ispod 14. godine, moj uvijek je odgovor vrlo pozitivan. Da, samo sve zavisi od toga kako ćemo se mi društvo postaviti prema tom djetetu. Ako ćemo ga prozvati i reći mu puno ime i prezime, ako ćemo mu onemogućiti da se dalje školuje, ako ga nećemo uključiti u neki obrazovni sustav ili staviti mu neku drugu obitelj, ako njegova obitelj, tu je naravno ona procjena da li ti roditelji imaju kompetenciju da budu njegovi roditelji. Dakle, sve to je potrebno da vidimo što možemo učiniti sa tim djetetom. To što se jednom ponašao delikventno, kako god zvučalo strašno,
da su veliki broj žrtava i mrtve djece iza takvog ponašanja, to još uvijek ne znači da je njegovo ponašanje zauvijek takvo da će on biti ubojica do kraja života. I ovo što kažete da će ići u dom. Mislim, neće, čitala sam, naveden je popravni dom kao jedna mjera da, koja bi mogla biti dodijeljena. Dakle, kad dobro? Si kazneno neodgovoran, ne možeš ići. Niti popravni dom. Ni dobro? U popravni dom. Možeš ići u neke đačke domove, možeš mm-hmm. imati udomiteljsku obitelj, možeš imati obitelj koja će biti, recimo, u tvom rodbinskom odnosu, pa da to bude stric, teta ili netko drugi, a ne tvoj vlastiti roditelj, ali to će biti obiteljsko-pravna odluka. Dakle, to će biti odluka građanskog suda, barem kod nas u Hrvatskoj. To nama ni Centar za socijalnu skrb će staviti određeni prijedlog, ali će ga građanski sud donijeti odluku s kim će dijete živjeti. Dobro, to će biti neki put dalje. Vi ste ovo sad sve lijepo rekli i naravno dijete, on je samo dijete i naravno ne znači da do kraja života će biti ubojica i imati takve namjere ili sklonosti. S druge strane, realnost je ta da se odmah postavlja pitanje koja škola će ga zapravo primiti ako će njegova tražiti isključenje, jer i to je opcija, ali onda mora postojati suglasnost neke druge škole koja će ga primiti. Koliko će država, dakle, biti sposobna tu cijelu priču urediti i s čim će se to dijete sve susresti, jer nekako evo već sad mogu pretpostaviti da vjerojatno nijedna škola u Beogradu ga neće htjeti primiti. Osnovno školstvo je obavezno. Da. Kako u Srbiji, tako i u Hrvatskoj. Dakle, nijedna škola ne bi imala pravo reći neću prihvatiti dijete koje je u dobi kada ide u 6., 7. ili 8. razred osnovne škole, dakle ide kroz svoje osnovno bez obzira školstvo. Na činjenicu ubojstva devetero ljudi. Bez obzira na činjenicu. Djece i... Dakle, nema tog ravnatelja koji će reći da to je taj razlog. A osim toga, zašto bi ravnatelj znao da se radi o tom djetetu sa imenom i prezimenom? Ponovno govorim, to je kršenje njegove privatnosti i to je prestrašno za dijete u dobi ispod 14. godine da su objavili njegovo ime i prezime, da su objavili sliku njegovih roditelja, da su točno se definiralo tko je roditelj, kojeg zvanja, zanimanja, dakle još su jače govorili o tome o kome se radi, a još da ne kažem, točno su rekli o kojoj školi se radilo, točno je bilo naziv njegovog razreda, da li je to 6., 7. ili A, B, C. Dakle, i to je bilo izverbalizirano, sve ono što je zabranjeno vezano za izvještavanje, vezano za djecu i dječja ponašanja. Ponavljam, radi se o djetetu. Nemojmo razmišljati, to nije zlotvor koji ima 60 godina i koji je počinio nešto sa sviješću i namjerom da nešto izigra. Definitivno, kada govorimo o djeci, moramo reći da 80% svih delikventnih ponašanja su iz razloga jer djeca smatraju da se radi o igri, jer smatraju da im je dosadno, jer smatraju da je to nešto što će se dopasti njegovim i njezinim vršnjacima. Dakle, žele nekakvu dominaciju u svojoj grupi gdje jesu i jako osjećaju onaj pritisak svoje sredine ako nisu prihvaćena. Dakle, djeca ne čine kaznena djela kao odrasli ljudi. Nemaju namjeru, ja se želim osvetiti svojoj ženi, pa ću ubiti ljubavnika i svoju ženu. I to mi je namjera, to mi je cilj. Dakle, on, u njegovom, čak u ovom svijetu, da je on mislio da su se njemu netko rugali od djece, mislim da je to pomalo njegovo igranje u onom dijelu igrica, puf, puf, ja ću napraviti nešto, pa ću skinuti toliki i toliki broj vojnika na svojoj igrici, a to je moja igrica koju sam i radio. Nemojmo opet kao odrasle osobe razmišljati da je on odrastao i ovo što je on radio plan i program ili nešto što će učiniti ne znači da je on zločinac, zlotvor, nego je samo u pitanju jedno vrlo pametno dijete koje je smišljao način nekakvog postupanja. Da, samo što su posljedice jako kobne i tragične. Dobro, vi trezveno i hladno o tome govorite. Imate iza sebe karijeru, odnosno dugogodišnje iskustvo sutkinje za mladež, vidjeli ste brojne slučajeve, upućeni ste u sve to. Dok vjerojatno je svima drugima teško prihvatiti
takav racionalan pristup ovoj temi. Samo kratko za kraj pitanje, što očekuje oca njegovog obzirom na oružje koje ima u sefu, dijete imalo pristup tom oružju? Definitivno sve zavisi od policije što će prijaviti, kako će državni odvjetnik, njihov tužitelj to optužiti u onom dijelu. Da li se radi o tome da je zanemaren odgoj djeteta jer mu se pružala poduka iz oružja koje nije primjereno za jednog 12-13 godišnjaka. To će biti jako na strani, velim, i državnog odvjetnika, ali i policije kako će to predočiti što su oni sve pronašli u stanu. Da li je oružje koje je imalo dozvole za nošenje, da li je bilo samo za čuvanje. Dakle, puno detalja koje mi još ne znamo. Da, puno je tu parametara. Gospođo Peto Kujundžić, puno vam hvala što ste bili gošća u programu M1. Hvala vama.